pita. Bog, pozdrav domovini. Što mislite o treniranju u šestu jutro nakon dugog putovanja iz Splita? Odličan potez za momčad, odličan PR potez ili kontraefekt? Mislim da je to ja, već... ja bi to prepustio još i da odgovori, Da, to je već Jer Sopić operativno. Poanta toga je, vjerojatno Zeki želi dati neke slobodne dane da. ekipi. Cijelo, znači, put iz Splita do Osijeka polomili su se u busu. Znači jednostavno kad iziđu daš im malo da tamo, zato smo na posljedku i mi trenirali nakon šibenika. Osam sati ja mislim da je. Da, malo daš da ističe, nije sad to neki trening, ne znam šta ljudi si zamisle, znači to je obično recovery <laughs> trening gdje se lagano rasteče da se malo ono, mišići prokrve i da idu doma spavat, odmorit se i da imaju taj dan slobodan i možda i drugi sad ne znam koliko je zekić dao tako da poanta je toga da ne moraš ih slat doma da spavaju pa ih zoveš u klub da. da idu raditi recovery pa opet nego da im daš slobodno i, i ja se slažem s tim i tu dolazimo do onoga što je zapravo najbitnije u nogometu a to je pr sopić je napravio istu stvar poslije šibenika i o tome je pričalo pola države i sopić kralj a zeka je to odradio eto, tako ležerno i, i, i propustio PR budove. Pa nije napravio Osijek je napravio dobar video, ozbiljan video na tu temu. Ne, ne, Baš ja ovo, dovarim, ali montažerski odrađen. Ja bi rekao jučer u izjavi bi li to bio još veći bum. Da, da je rekao, da. kao najavio sam pobjedu, najavio sam dobru utakmicu, mi se ovime ne zadovoljavamo čim dođemo u Osijek ide trening. To je već uh. Sopičevski, da, to je već Sopićevski. to je već sopićevski E, a to te reći, treba biti talentiran za takve stvari, to a, ne padne sva Ali padne. Dobar, je a, zeka. Dobar, zeka. Zna dobar je Zeka, zna, zeka. <laughs> zna dobar je Zeka, dobar je Zeka, ne moramo o njemu, okej. Okay. Makar jučer je bio malo rezerviran nekako, bar je mi to moj dojam, ko da nije bio onako kako leg. inače zna. Šta? Jet ga muči iz uh, Albanije. Yeah, je, je, do Splita. <laughs>